Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. I u Treću korizmenu nedjelju donosimo jednu osobnu priču, osobno svjedočanstvo vjere. Raduje me što je danas s nama doktorica znanosti Mirjana Radan. Doktorice Radan, lijep vam pozdrav, dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepa na pozivu. Evo, za početak, što biste vi rekli tko je Mirjana Radan? Pa to nije lagano pitanje. Ne, nije. Prvo što mi dolazi, Mirjana Radan je jednostavno dijete Božje. Ne mislim kronološki, nego u smislu odnosa jednog čovjeka sa svojim Bogom. Evo pa, o tome danas želimo govoriti. Kad se dogodio taj vaš susret sa živim Bogom? Ne mogu reći da se dogodio. Jednostavno se događao. Možda mogu govoriti o tomu kada je bio prvi susret kojeg se uopće sjećam. Bio je u mojoj trećoj godini kada sam imala potpuno jasnu spoznaju darovanu od Oca Nebeskog, bit ćeš liječnik. Uskoro je uslijedio i moj odgovor na tu spoznaju. Jednostavno sam iz kućnog ormarića izvadila sve što je bilo u kućnoj apoteci. Tabletice, masti, povoje, sve sam to smiješala u jednu smjesu, namazala svoju lutku i rekla sam ja sam liječnik. A drugi osobni susret, malo onako jači da ga se doista sjećaš za cijeli život, je uslijedio u 12. godini, kada je zapravo to je bila potvrda prvog poziva, samo sada malo proširena. Jedan dio tog susreta glasi, liječit ćeš i poučavati. Sad pak nisam uopće shvatila kako je to moguće, jer u to vrijeme jednostavno to nisam znala. Ili ću liječiti ili ću poučavati. Kako mogu jedno i drugo? Zaboravila sam na taj događaj i poslije dosta vremena i dekade su prošle, sjetila sam se, pa gle, i liječim i poučavam. Evo, to su susreti s dragim Bogom iz djetinjstva, što mogu zahvaliti tradicionalnom odgoju, jer potječem iz katoličke obitelji, iz sretne obitelji, normalnog jednog djetinjstva i polako je došla mladost, a onda je uslijedilo je posve osobno opredjeljenje za Boga. S jedne strane se diviš ljepoti svega stvorenoga, osobito svemira, evo mene je svemir oduševljavao. I shvaćala sam da to nije slučajno nastalo. I shvaćala sam, znači, taj Bog je tako velik. A onda je uslijedilo iskustvo vrlo osobno da tako veliki Bog je moj prijatelj. On je osoba, jako drag prijatelj, dobar prijatelj. Prijatelj koji je živ, vječan je, koji je jako vjeran. Neopisivo vjeran prijatelj i prijatelj koji voli sklapati savez s čovjekom. Evo tako. Onda uskoro iza toga, naravno, što bi drugo uslijedilo, nego sklapanje saveza s Bogom. Pogotovo kada sam shvatila da Bog ima srce, da ima dušu, da razumije, da se Bog smije, ali da može i zaplakati. Malo znamo o vama, ali znamo da ste doktorica znanosti, specijalistica iz područja ginekologije, zaista mnogo radite na području bioetike, aktivni ste u promicanju istine, odnosno znanstvenih činjenica o početku i završetku ljudskog života, dakle o zaštiti ljudskog života od začeća do prirodne smrti. To sve sigurno nije lako, pogotovo u ovom našem vremenu i situaciji gdje živimo. Što vas drži? Gdje vučete snagu? Više elemenata, čimbenika gdje se može crpiti takva snaga. Svakako postoje motivi. Jedan od osnovnih motiva je istina. Prvenstveno znanstvena istina o početku ljudskog života. Znanstvena je činjenica da ljudski život započinje začećem. I nemoguće je biti znanstvenik, biti stručnjak, uopće biti ljudska osoba na ovoj zemlji, a da se ne bi susrela s takvom vrstom istine. Prije same takve istine zapravo snagu vučem u svom odgoju, osnovnom odgoju koji sam primila u svojoj obitelji, kod svoje kuće, gdje je bilo važno zaštititi malena, krhka, nemoćna, tražiti istinu, ali i biti pošten. Kad je nađeš, priznati je. Također, snagu vučem u imperativu. Sama činjenica da sam ja živa,
jednostavno me obvezuje učiniti sve što mogu da svi drugi koji bi trebali biti živi, da žive. Na kraju krajeva, to je moj poziv. Po struci sam ginekolog, dakle, nije mi svejedno hoće li ljudi dobiti šansu započeti svoj život ili nastaviti živjeti započeti život. Snagu vučem i u neizrecivoj zahvalnosti za sam život. Doista je veliko čudo što smo uopće, uvijek volim reći izništavila, pozvani u život. Koliki su možda još mogli biti pozvani, a nisu? A evo mi jesmo. I to je ogromna šansa. Naravno da se takva snaga nalazi i u smislu samog života. Da se svaki čovjek propituje, pa dobro, zašto sam na ovoj zemlji? Zašto živim? Koji je smisao života? Od kuda dolazim? Zašto živim? Kamo idem? Pa koji je drugi smisao života nego upoznati svoje ishodište, upoznati svoga stvoritelja, pitati se što njega zapravo zanima, tko je on? A njega zanima dobrota, ljubav, punina života. I što nam je drugo preostalo, odnosno što je meni drugo preostalo, nego upravo živjeti te vrednote. Nalazimo se u vremenu korizme, jednom ozbiljnom vremenu u crkvenoj godini. Pješani sat je predmet, odnosno slika, koja mi zapravo najviše trenutno pomaže u ovom vremenu. Pjesak koji curi je oznaka vremena. Jednostavno, vrijeme je neumoljivo. Vrijeme istječe, vrijeme protječe. Ne možemo ga zamoliti da stane. Ne možemo. Pjesak kao materija koja teče zapravo je nazivnik na koje će se jednom sve ovo vidljivo što vidimo svesti. Čovjek i sve što je oko njega i sve što mu služi. Jedan predivan obred koji je nekada imao malo drugačiju formulu. Čovječe, sjeti se da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Poprilično uozbiljuje svijest čovjeka. Blagoslivljaj dušo moja, smo dotakli neke teme, ali zaostavimo se malo na bioetici. Koliko je to znanstveno područje važno u današnjoj medicini i koliko je važno za naš svakodnevni život? Posebno možda one najaktualnije i najpoznatije bioetičke problematike, pitanje začeća, odnosno početka života i eutanazije. Da, osnovno medicinsko pitanje je zapravo smije li medicina sve što može. Medicina mnogo toga može, ali je li je sve to u skladu s ljudskom naravi? Je li je to sve u skladu s planom koji Bog ima za ljudski život? Dakle, bioetika je jedna orijentacija, smjerokaz, kompas odnosa čovjeka prema svemu što je bios, prema svemu što je živo, prema prirodi, okolini, biljkama, životinjama, da kako i prema samom drugom čovjeku. Zato imamo i posebno područje koje nazivamo medicinska bioetika. Medicinska bioetika uređuje mnogo toga. Humanost međuljudskih odnosa, kolegijalnost, odnos na radnom mjestu, odnos liječnika prema pacijentu, odnos prema medicinskim istraživanjima, a osobito uređuje područje ljudske reprodukcije. Bavi se zaštitom života od njegovog začeća do naravne mu smrti. U svim dijelovima ljudskog života bioetika propituje i zaštićuje ljudski život. Dakle, da li je primjerice evo, jedan pokus, eksperiment, je li to humano? Je li je primjerice humano ubijati ljude na razini ljudskog zametka da bismo upotrijebili matične stanice zametaka. Evo, to je samo neka mala naznaka čime se bavi bioetika. Bioetika je prevažna za čitavo čovječanstvo jer ga jednostavno prožima sve njegovo djelovanje, a osobito za medicinu koja se bavi čovjekom i svim onim što je dobro za čovjeka u smislu liječenja i zaštite ljudskog zdravlja.
Kako je moguće i kako vi to uspijevate pomiriti posao i vaš vjernički život, pogotovo u vašem specifičnom poslu? Dakle, ono što se pred vas možda stavlja kao zahtjev i ono što ste vi uzeli kao vrednotu svog života, nasljedovati evanđelje. Koliko vam u tome može pomoći pravo priziva savjesti? Što se tiče same medicine i priziva savjesti, između posla i vjere treba samo još staviti jedan most koji ih povezuje, a on se naziva zdrav razum. Zdrav razum, kao što i sama riječ, odnosno te dvije riječi kažu, tu se nigdje ne spominje vjera. Dakle, zdrav razum nas upućuje, ako se bavimo medicinom, da se uopće pitamo, pa dobro, koji je zadatak medicine? Medicina štiti i unapređuje ljudski život i ljudsko zdravlje. Također, spriječava, prevenira bolesti, tako da što ranije dijagnosticira samu bolest, da je najbrže dijagnosticira s najboljim pomagalima i da što prije pristupi liječenju u onim okolnostima života kakve imamo, dakle po najnovijim smjernicama i s najboljim lijekovima. To je smisao medicine. I na koga se primjenjuje? Na čovjeka. Opet ponavljamo, od začeća do naravne mu smrti. I kada se sve to pospoji, priziv savjesti je zapravo suvišan. Ali ako baš se moramo pozivati na savjest, to je isto kao da se pozivamo na zrak koji dišemo. Savjest je u čovjeku njegova najdublja jezgra u kojoj mu Bog progovara. Međutim, tko je ugradio u čovjeka savjest? Mi ne moramo biti vjerski upoznati s nekim određenim zapovjedima ili ne znam što. Svi u svojoj dubini imamo upisane principe. Ne ubij, ne laži, ne kradi, ne otimaj, budi pošten. To je jednostavno upisano u nama. I mi preko toga ne možemo prijeći. Znači, savjest je dao dragi Bog, a ljudi su stvorili državu koju također treba poštivati. Ali više nam se klanjati Bogu nego ljudima. Priziv savjesti nije lijenost. Priziv savjesti nije neposlušnost. Priziv savjesti nije lakši nego teži put. Međutim, priziv savjesti pomaže svima jer upozorava ljude da ne idu putem tame nego svjetla i da se klonu provalija. Čuli smo i vjerujemo da se u životu susrećete s mnogim izazovima i poteškoćama, ali nasljedovanje Isusa sigurno donosi i puno radosti i blagoslova. Biste li mogli s nama podijeliti neke takve trenutke gdje ste prepoznali Božju providnost, njegovo ohrabrenje, njegovu brigu za sve stvoreno? Pa tako i za vas osobno. Osobno, ja se ne sjećam i jedne želje koju sam zamislila, a da mi je nije ostvario. Ne da bi se Bog rukovodio mojim željama, nego jednostavno je takav. On nas pretiče, koji put čak i prije nego pomislimo. I onda sam došla na jednu ideju i ideju, to mi bio dar naravno, da počnem popisivati blagoslove koje mi je dao. Nekoliko punih bilježnica iza mene. Zato evo, mislim da to uopće nije loše. Početi pisati, Bože, gdje sam te susrela? Gdje sam te prepoznala? Konkretni primjer. Nisam se nikada usudila pomisliti da bi ja sad htjela putovati, na primjer, u Jeruzalem. Zašto? Zato što, mislim se, pa toliki nemaju kruha i ne znam što, nema ono osnovno za život, a ti ćeš sada ići na neka velika putovanja, mislim, još za vrijeme studija, jel da, kad niti ne zarađuješ i ne možeš se baš toliko toga priskrbiti. Ali nije da nije to bila moja potajna želja. I ona je bila tim veća što sam učila u jednom dijelu svog života o Isusu, gdje je živio, što je radio, na kakva mjesta je odlazio, gdje se molio, pa ko to ne bi želio vidjeti. I tako, jednu večer, jedna predivna osoba, samo onako je rekla, ko usput, bi ti htjela ići u Jeruzalem, ja sam ti kartu kupila. Kako ne prepoznati lice Božje iza toga? Evo. A onda ima još jedan veći primjer, to je ono kad dođu teške životne situacije u pitanje. Jedna bliska, draga osoba iz obiteljskog kruga se razboljela od dvije smrtonosne bolesti i zaista gubili smo je. Jednostavno, ona je umirala. Tada sam doživjela koliko su ljudi velikodušni,
kako su velika ljudska srca, kako žele pomoći. Ta osoba je svojom bolešću u roku odmah ujedinila cijelu Hrvatsku, a usuđujem se reći danas i cijeli svijet. I što je Bog učinio? Ne samo da je ozdravio, ona si je dala za pravo pa da nas vozi auto. A bila je paralizirana, nepokretna, nemoćna u osnovnim životnim funkcijama. Ja je sada pozdravljam. Koliko je važna molitva u vašem svakodnevnom životu? Molitva je zrak koji dišem. Za mene život bez molitve je nemoguće. Ali molitva općenito, pa tako i moja molitva, ima različite oblike. Molitva je katkada, rekli bismo ono klasično, razgovor s dragim Bogom. Pričam ja njemu, priča on mene. Molitva je pjesma. Katkada mi se ne govori, jednostavno želim pjevati, pa pjevam. Molitva je humor. Vidim tužnu osobu, želim je razveseliti. Pokušam je ispričati šalu, nešto što bi je moglo razveseliti. Molitva je ukor. Po dijelu milosrđa dužna sam, ako vidim da je nešto krivo, ispraviti. Pokušati s istinom i ljubavlju ukazati koliko je to moguće, da nešto nije dobro. Molitva je i žalost, i tuga, i suze. Kad se osobito nepredvidivo dogodi nešto teško, to je onda molitva predanja. Nemoćan se, jednostavno, što bi napravio? Evo Bože, ti znaš, predajem ti to. Najradije volim blagoslivljati i izricati slavu Isusu. Isuse, slavim te, Isuse, hvalim te, klanjam ti se, blagoslivljem te, zahvaljujem ti. Što si tako velik Bog, što su ti djela predivna, što sve što činiš je čudesno i prečudesno. A sakramentalni život, kako su vaša iskustva, prakticiranje sakramentalnog života, svete ispovjedi, pričasti, svete mise? Sakramentalni život. Sakramenti su jedna predivna, besplatna, preučinkovita pomoć na hodočasničkom putu čovjeka na ovoj zemlji. Gledajući čovjeka iznova i iznova, razmatramo ga kao cjelovito biće koje ima tijelo, psihu i duh. Tijelo treba održavati na životu. Zato se i hranimo, zato unosimo tekućinu i slično. I psihu također. Higijena psihe nije jednostavna. Jer ako se to ne čini, događaju se razni slomove čovjeka i nije dobro. Dakako da trebamo održavati duhovni život, hraniti svoj duhovni život. A tko nas bolje hrani nego Bog sam u svetoj pričesti? Također se mora postaviti pitanje kako sebe učiniti manje nedostojnom za primanje samog Boga. Čišćenjem duše, zato imamo ispovjedaonice. Dakle, nužan nam je i pristupam i sakramentu svete ispovjede. Iz dnevnog života kaže, kada je odvoz smeća? Jer da iz naših kvartova ne odvozimo smeće koje se trajno nakuplja, što bi bilo od ovog grada? Ako pravednik sagriješi koliko ono puta na dan, 7, znači puno, pa što mogu ja reći mala, krhka, slaba osoba koja samo može reći da se trudi na ovom putu, da svaki puta iznova, ali Božjom snagom ide naprijed. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, dobrota je njegova nad onima što ga se boje. Vremenu smo korizme, kada intenzivno promatramo i razmatramo Isusovu muku, smrt, ali znamo da iza križa dolazi uskrsnuće i da je uskrsnuće radost koju kršćani trebaju pronositi ovim svijetom. Pa za kraj emisije, što biste poručili našim gledateljima? Zašto se isplati nastojati autentično nasljedovati Isusa, pa ako ćemo baš i preko križa do uskrsnuća? Da, to je ono što kažemo, već da, još ne. Krist nas je otkupio, priča je završena.
mi smo doista otkupljeni. I utoliko je već da. Ali ja osobno želim i hoću prihvatiti svoje otkupljenje. I prihvaćam ga dokle god sam živa. Jer dok živim, postoji izbor. Dobar ili ne dobar izbor. Prema tome, stvarna priča otkupljenja za mene osobno će biti završena u trenutku pozdravljanja sa ovim svijetom. Zašto se isplati autentično nasljedovati Krista? Zato što čovjek tada uživa sigurnost, mir, spokoj, radost, zahvalnost. A upravo zahvalnost ga potiče na djelovanje, da se pridruži Kristu, da bude suotkupitelj, da posve konkretno pokuša vidjeti kako će mu umanjiti muku koja je zaista stvarna. Muku koja nije igrokaz, koja nije kazališni komad. Ona se događa u trajnosti sada, jer je Krist bezvremen. I zahvalnost čovjeka podsjeća, jednostavno ga tjera, pomagati bratu svomu. Zašto? Zato jer je Krist za njega dao život. I zato mi nemamo neprijatelja kada govorimo o ljudima. Mi imamo samo jednog neprijatelja, a to je Sotona, lažac od početka, koji je izgubio svoje prijestolje, koji je izgubio obećanu baštinu i sad je veliki zavidnik, želi unesrećiti čovjeka, postavlja mu zamke, nudi mu krive izbore. Na nama je biti svjetlo, pomoći sebi i drugima izabrati dobro. Iako smo već rekli poruku za kraj, ja sam je tako nazvala, ajmo se vratiti na početak. Spominjali ste savez s Bogom. Kako vi to konkretno živite? O, pa to je izvrsno. Bog je ponudio savez. Ti se brini za mene i za moje probitke, a ja ću se brinuti za tebe i za tvoje probitke. I to je izvrsno. Bog nikada ne može pogriješiti. Mi možemo podbaciti, ali On i svaki naš pokušaj prima. Važno mu je samo da želimo. Ja sam primjerice napravila svoju malu apoteku. Ne samo za apoteku za tijelo i apoteku za psihički život, nego i duhovnu apoteku, a pronašla sam je u obećanjima božanskog srca Isusova. Što vi mislite, kaže božansko srce Isusovo obećaje svojim štovateljima? Dat ću im sve milosti koje su im potrebne u njihovom staležu. Pa zar to nije veliko? Majka, otac dobit će sve milosti. Profesori, radnici, sve milosti. Ja kao liječnik također sve milosti što god mi treba u mom staležu. Obitelj danas proživljava nemalene probleme. Drugo obećanje kaže, stavit ću mir u njihove obitelji. Što bi ljudi dali, koji novac, da dođe mir u obitelj? Jednostavno kad ne ide. A evo, ovo je obećano. I tako dalje, tješit ću ih u svim njihovim nevoljama, bit ću im sigurno utočište u životu, a osobito na času smrti, pa tko to ne bi htio. Ili primjerice, peto obećanje ili peta tableta iz apoteke, izlit ću obilje blagoslova na sve njihove pothvate. Što želim reći? Prije će nebo i zemlja proći, nego se Božja obećanja ne bi ispunila. Bog je živ, Bog je vječan, Bog je vjeran Bog. I zato mi doista možemo uprijeti sav svoj život o Božja obećanja. Doktorice Radan, hvala vam na ovom svjedočanstvu i na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Uz ove poruke naše gošće, opraštamo se od vas, poštovani gledatelji. Vidimo se ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada, srdačan pozdrav!